Čudan je to osjećaj. Znaš da je sunce tu negdje, samo ga ne vidiš. Video koji gledate snimila je Andrea Barać, 25-godišnja novinarka iz Livna. U Narvik, na krajnji sjever Norveške, doputovala je u rujnu i od tada doslovno živi u mraku. Trenutno gdje sam ja, u Narviku, je polarna noć, tako da sunca ni dana nismo vidjeli već 2 mjeseca. I dosta je teško, zapravo svi pijemo riblje ulje u kapsulama ili onako na žlici jer moraš imati nekakvu energiju i ne znam, ja u svom slučaju primjećujem da sam dosta umornija, da mi fali energije i da je nemoguće ustati se iz kreveta. Negdje krajem 2. mjeseca će se već pojaviti onako dan, a onda početkom 4. mjeseca nam kreće polarni dan, znači tada nema mraka, samo sunce. Iako se ja više veselim tome, po ovome što sam čula od stanovnika, tu dosta je teže, jer onda imaš problema sa spavanjem, jer ne možeš zaspati kad ti je u 3 poslije ponoći sunce kao da je podne kao dolje kod nas. U Narvik je stigla zahvaljujući Europskom volonterskom centru. Trenutno organizira evente i pokušava privući što više turista. Iako volontira, osnovne stvari poput smještaja i hrane plaćene su joj. Druži se s mladima iz cijelog svijeta koji su došli zbog istih razloga kao i ona. Inače bi bila poprilično usamljena, jer domaće stanovništvo ima različit mentalitet od našeg. Ljudi su dosta su zatvoreni, dosta su rezervirani, distancirani i znate onaj osjećaj kad pričate s nekim, a ne možete ništa pročitati s njihovih lica. Ovo je dosta mali grad i tipičan norveški, znači tu su sve su kućice iste, bio bogat ili siromašan, ne možeš vidjeti razliku ako nekome pogledaš kuću ili nešto. Što se tiče ovih božićnih dekoracija, ukrasa i svega, dosta je oskudno. Iako dijele dio kopnene granice s Finskom, zemljom djeda Božićnjaka, Norvežani imaju svoga djedicu. Oni imaju ovu verziju julenissen, tako zovu djeda Božićnjaka. Zapravo to je jedan mali starac koji živi na farmi i brine se o životinjama i njegov posao zapravo tijekom cijele godine, ne samo ovako u božićne praznike. I onda kad je počelo sve ovo s američkom verzijom djeda Božićnjaka, onda su oni počeli isto koristiti kao božićni julenissen, jer je jule na norveškom Božić, pa je on onako u crvenoj opravici, ali zapravo njegova zadaća nije nositi poklon ili nešto, nego čisto to mali starac koji se brine o životinjama i njega su uzeli kao ikonu za Božić. Ne znaju ni oni sami zašto. Za staru godinu Andrea opet putuje, jer je u Narviku tih dana za nju pomalo depresivno. Stanovnici odlaze u toplije krajeve na odmor, trgovine se zatvaraju i ulice ostaju prazne. Doček 2013. u Skoplju pamti kao najljepši, a ove godine izabrala je Litvu i Latviju. Spremna sam na još puno lijepih i manje lijepih događaja na svojim putovanjima, jer znam da će mi sva ta iskustva dobro doći u životu, tvrdi Andrea i nadodaje. Nemojte se bojati. Ako želite putovati, ako želite otići na drugi kraj svijeta, ništa nije nemoguće.